Ja sam Mena. Ja sam Laura. Članice smo učeničke zadruge Prizidnica. Naše malo mjesto je prelijepo, ali to i onako svi znaju, pa se rado vraćaju u njega. Zašto? Spoje onoga što nam je darovano od Boga i onoga što su naši stari preci začuvali za nas. To je savršena inspiracija za našu malu, ali i za rad uvijek spremnu zadrugu ovaj put, baš kako je to naš sedmaš za drugar Nikola Pavićin pjeva, naše malo misto u duši je uvijek isto, dalo nam je ideje da osmislimo nove proizvode za našu zadrugu. Ideja je ovaj put praktično pokazati kako naše već dokazano vrijedne slatinke nisu obavljale samo kućanske i vrtne poslove. Naše lijepe bake i prabake voljele su o prilikama nositi slatinsku nošnju, tako i nakit poput naušnica i ogrlica na dukate ili žičanog nakita takozvanog splicnih košarica. Upravo smo i mi to, to poželjele, biti lijepe poput baka i to podijeliti s vama. Kako do sada nismo imali iskustva u izradi žičanog nakita, krenule smo od najjednostavnijih materijala i modela koje smo kroz cijelu godinu usavršavali kako bi postigli cilj, a to je splitska košarica. Potrebni pribor i materijali za rad. Različite pozlačene, posrebrene i bakrene žice. Metalni podlošci za izradu naušnica različite vrste staklenih perli uključujući komade poludragog kamenja i koralja. Kutica za nakit. Klješća, obla, sjekača i klasična. Karton za deklaracije za nakit. Bušilica za savijane žice u spirale. Željeli smo našem nakitu dati starinski štih, pečat. Zato smo zajedno odlučili posjetiti arheološki muzej i prepustiti se na dahnuću koje nam i povijest kao učiteljica života uvijek iznova daje. Zatim smo organizirali radionice izrade nakita u školi. I krenulo je. Iznenadili smo sami sebe te za obilježavanje proslave 110 godina dana škole izradili veliki broj naušnica za prodajnu izložbu. U atriju škole izložili smo naše početne radove. Nakon praznika odmorni nastavljamo jači nego ikada. Posla ima i više nego prije jer je i zadatak zahtjevniji. Koristili smo čak i bušilicu kako bi s pomoću nje što brže i ravnomjernije izradili žičane spirale. Spirale smo motali oko srebrenih, mesinganih i bakrenih predložaka za naušnice, pri čemu smo na neke modele dodavali i različite perle. Iako izrada postaje sve kompliciranija, time je izazov sve veći, a izrada splitske košarice je upravo to, izazov. Prvi modeli su skoro gotovi. Potrebno je samo još jače stisnuti žicu radi provjere i izraditi žicu koja direktno ulazi u uši, takozvane udice. Baš smo zadovoljni dok modele stavljamo na kartončiće sa pripremljenim deklaracijama. Na deklaracijama ističemo naziv proizvoda, materijal, cijenu i godinu proizvodnje. Ponosni smo na rad učeničke zadruge Prizidnica i naš novi proizvod Splitske košarice.